Poštovani i dragi prijatelji, čini me sretnim i radosnim što sam danas ovdje sa vama da zajedno pružimo svoj doprinos u obilježavanju Međunarodnog dana šuma i dana općine Travnik. Iskrene čestitke. Nadam se da dijelim vaše mišljenje o pozitivnom ozračju i plemenitim porukama kojima danas svjedočimo kroz predavanja naših uvaženih profesora sa Šumarskog fakulteta, promociji fotomonografije šuma Bosne i Hercegovine i dokumentarnog filma Tise u Bosni i Hercegovini. U konceptu uvrštena je i promocija knjige Abeceda uspjeha i dobrog života Tajne i Berline uspješnju. Sa ovim projektima i vašim dolaskom svjedočimo da smo na putu uspjeha. Svi ovi projekti zrače pozitivnom energijom, odnosom čovjeka prema zemlji, vodi, šumi, odnos čovjeka prema sebi, drugom životu. Hvala i našim domaćinima, timu Kantonalne uprave za šumarstvo na čelu sa gospodinom Ševalom Konjalićem koji su priredili ovu današnju manifestaciju i događaj. Učinili ste nas sretnim i radosnim. Abeceda uspjeha i dobrog života Tajne i Berline uspješnih je pozitivan odgovor na naš cjelokupan ambijent u kojem živimo. Rad u ovom projektu me činio sretnim i zadovoljnim. Ulaženjem u suštinu i sam sam sebe više upoznavao, osjećao sreću koju dijelim beskrajno s drugima. Knjiga odiše plemenitošću, iskrenim porukama pune pozitivne energije, otkriva mnogo toga što će i vama pomoći da lakše ostvarujete svoje ciljeve i želje na putu koji se zove uspjeh i dobar život. Neizmjerno je bogata savremenim rječnikom rečeno informatičkim alatkama, umješnim potrebama, imate podršku vjetar u leđa na putu uspjeha. Abeceda uspjeha obuhvata cjelokupan život čovjeka. U uvodnom dijelu govori o genijalnosti čovjeka koji se rađa, a koliko će tu svoju genijalnost ostvariti zavisi od mnogo faktora. U ovom pogledu govori se o psihološkim značajkama koje pobuđuju, postiču i afirmišu u svakom čovjeku pozitivan stvaralački potencijal, zatim slijedi poglavlje šta o uspjehu kaže Kur'an, a šta kaže Biblija, Stari i Novi Zavjet. Kako to izgleda u praksi, govori četvrto poglavlje koje je posvećeno životnim pričama za mene autoriteta, ljudskih veličina, kroz čije životne priče otkrivaju se tajne i vrline na putu ostvarivanja uspjeha. Peto poglavlje izdvaja se po obilježjima šta velikani psiholozi kažu o uspjehu. Šesto poglavlje obiluje životnim porukama i savjetima koji zlata vrijedi, a sedmo poglavlje izdvaja se sa životnim pričama, sa jakim životnim porukama u ostvarivanju dobrog života. Sretan sam što sam sreo i upoznao sjajne ljude koji su iskazali iskrenu spremnost u otkrivanju svojih tajni koji su postali uspješni. Kroz obrađene 54 životne priče prijatelja iz Europe, Azije, Amerike i Australije, iz različitih sfera i oblasti, različitog intelektualnog i obrazovnog nivoa, otkrivaju se unutarnji životni uvjeti i osjećaji čovjeka ličnosti u periodu od 1960. pa do sada. Knjiga predstavlja i svojevrsno svjedočanstvo vremena u kojem su globalni, regionalni i lokalni društveni tokovi i pojave imali snažne refleksije na životne sadržaje i kvalitet života ljudi, budućim generacijama može biti od koristi u pravljenju životnih izbora i uspostavljanju vlastnih formula uspjeha i sreće. Svaka životna priča meni je neizmjerno draga, odabrana, svaka ima svoju jaku poruku. Razotkrivaju se sličnosti i razlike šta u uspjehu kažu istočnjački, a šta kažu zapadnjački psiholozi uspjeha. Posebno biranim riječima dati su ključevi rješavanja problema mobbinga, nesanice i bolje spavanja, put sretnog života, boljeg i uspješnijeg učenja, pisanja, kako mijenjati sebe. Knjiga Abeceda uspjeha i dobrog života Tajne i Berline uspješnih u cijelosti figurativno rečeno obuhvata cjelokupan život od rođenja do kraja izvršavanja misije ovozemaljskog života. To je knjiga života i mudrosti za pozitivno jačanje ličnosti i afirmiše pozitivnu energiju u čovjeku. U svom radu osluškivao sam glas srca, glas razuma, glas tijela, glas ambijenta, osjećao i doživljavao Božji emir, a evo i nakon izlaska i u toku promocija osluškujem i glas čitaoca i čitalačke publike.
U ostvarivanju cilja koji sebi postavljate, budite čvrsto uvjereni da to možete. Krenite i eto vas na putu uspjeha. U životu je najvažnije da se odlučno skoncentrišete na svoj zadatak i obavite kako treba, da osjetite unutarnje zadovoljstvo, radost i sami u tome uživate. Svako u životu ima i osjeti poraze, zastane i krene dalje u pravcu napretka i uspjeha. Vjerujte u misiju zbog koje smo došli na ovaj svijet da budemo dobri ljudi. Volite svoj život, on je vaš. Rad je ključan u ostvarivanju uspjeha. Za ovu priliku izdvojio sam tri dijela, tri određena odlomka koji su dosta kratki, nastojeći zbog vremena sa kojim smo se već ušli u finiš. Samo da izvojim, a za ovu priliku sam izdvojio citate od Esti Palić, Čile Blaševića, kao što je rekao naš profesor, i Jasne Bajraktarević. Svi smo mi u svojoj bolni sami, jedini. Iako ima na hiljade, na stotine hiljada porodica u ovoj zemlji koji su doživjeli gubitak svojih voljenih. Ja vjerujem da je svako u svojoj priči jedini. Po nečemu je jedinstven, bez obzira što nas je u generalnoj situaciji čitava armija. I baš zato mi moramo preuzeti kontrolu nad svojim životom. Niko to nas ne može i ne zna uraditi. A normalno je i da se u jednom trenutku izgubimo, ne znamo šta bismo i kako bismo. Ali kada znamo zašto se borimo, trebamo da se borimo, ne trebamo odustati. Za mene je samo ono od čega smo odustali izgubljeno, rekla je magistrica Esma Palić. Nadam se da vam je dosta poznata dama. Morali smo riješiti utakmicu već u prvom dijelu, ali nismo. Obratio se Čiro Blažević igračima protiv Japana. Počeli smo fizički padati, ali padaju i oni. Zato, sinovi, nastavite napadati, podignite ritam i mi moramo pobijediti. Ali za pobjedu moramo ginuti svi, a ne samo njih nekolicina. Potom je podigao glas. Mi smo umjesto sa 11 igrali samo sa 7 nogometaša u svlačionici Sabasa Munk. Čiro ne imenio onu četvorcu, ali momci koji su iskusno i lukavo spoznali da se otrovna žauka ne dotiče njih, isto dok pogledaju Štinca, Stanča, Djarnja i Šimća. Oni su najteže podnijeli omoru pod kakvom do sada nisu igrali. I nisu ginuli kao što je to želio. Pokrenuo se prema Šimću. Čekaj, sine, umir se. Nisi prisutan, zar je moguće da se odustao? Izgubio si glavu, a bez glave ne možeš. Smije se poći kod tuš. Pokuljeni se mladić skinuo i stuširao. I onda čudesan obrat. Dok su ostali sve u sebi dumali ko će zamijeniti okrivljenog Štinca, odnosno Šimća, Čiro mu se obratio. Osuši se i ponovo obuci des. I dalje igraš, rekao je Čiro. Tu utakmicu Hrvatska je dobila, ostali su treći na svijetu. Da biste uspjeli u životu, morate da se potrudite da samo dvije stvari ne napravite greške. U izboru onoga čime ćete se baviti u životu i izbor partnera sa kojim ćete dijeliti čitav život, rekla je profesorica dr. Jasna Bajraktarević, koji je i recenzent ove moje knjige. Svako predavanje, kad god mogu da razgovaram sa svojim studentima i počnem i završim riječima, živite u prelijepoj zemlji koju jedino na ovom svijetu možete da nazovete svojom. Gdje god odete dalje, vi ste stranac. Imate sjajnu historiju, predivan jezik, kulturu, ponašanje. Osjećaj pripadnosti nam jedino nedostaje da krenemo dalje, ističe profesor dr. Jasna Bajraktarević. Ja vjerujem i vaš tim sa našim šumarskim fakultetom, vaš tim sa našom kantonalnom upravom za šumarstvo, sa našim ministrima, sa našim drugim institucijama može da bude pravi tim na putu boljeg života i uspjeha u životu. Ovom prilikom želim da se zahvalim vama na dolasku, organizatorima i domaćina manifestacije. Želim se najbolje na putu ostvarivanja uspjeha i dobrog života, da vas prati svaka sreća, dobro zdravlje, radost i veselje. Hvala vam lijepa.